najfini gris koji je hrvatski narod vidi. Pa za današnji video vam pripremam najbolji gris, odnosno gris koji Dino najviše voli, pa je samim time i najbolji gris. Bacite like ako vam se sviđaju tutoriali. Ajmo raditi. Prvi korak, pripremite si sve što vam je potrebno. Nakon toga uzimamo obično mlijeko i stavljamo u jednu ovakvu mjericu. Ovo je doslovno iz Ofertissime za 10 kuna i super posluži. Oko 500 ml mlijeka. Ako radite za više, litru mlijeka slobodno stavite. I ulijemo mlijeko. Dok nam se to tu krčka, pripremamo u jednoj posebnoj posudi, ovako plastičnoj, cijelu tu smjesu. U smjesu vam ide, ako smo stavili 500 ml mlijeka, 5 žlica griza. Da smo stavili 200 ml, išle bi 2 žlice. 1, 2, 3, 4, posljednja 5. Nakon toga ide jedna velika žlica šećera. Trenutno nemamo vanilin šećer, ali inače ide jedan vanilin šećer. Da ćemo se snaći bez toga. Ja ću to smanjiti sad na srednju vatru. Malo ću promiješati ovu cijelu smjesu da se to nekako sve sjedini. I sad ide trik. Evo ga. Točimo vode. I sada ćemo uliti u ovu smjesu i gledajte kako će postati cijela smjesa, odnosno što je potrebno. Evo ga, ovo je doslovno dovoljno vode, samo da bude vodenasto, da ne bude ništa kruto. I poanta je samo miješajte, da ništa ne padne na dno. Smanjili vatru obavezno, brzo ulijemo, malo poprskamo kamermana i uzimamo jednu ovakvu kuhaču i miješamo. Poanta je kod griza da ne smijete stati miješati. Znači, sada doslovno 2-3 minute miješate dok ne dobite konzistenciju kakvu želite. Hoćete gušće, hoćete rijeđe. Dino voli negdje u sredini. Sad ste napravili glavni dio. Sad samo miješamo. Otprilike smo miješali 2-3 minutice. I pogledajte sad ovu konzistenciju. Znači, mora biti onako malo gušća. Ovako, ne smije biti onako vodenasta. I to je to. Gasimo. Pravamo tanjur. Ovo je dobar. Taman. Ovako to izgleda. I sad uzimamo Nutellu, žlicu i bacamo se na kreativni dio, a to je da ja uvijek njemu nešto sa Nutellom napišem. Bebs ili volim te ili nešto. Ili smajlića. Evo, sad ćemo smajlića napraviti. Jedno oko, drugo oko. I nemojte misliti da se meni nešto trese, to tako ja namjerno, tako da dobim linije koje želim. Evo ljudi, griz je gotov, jako je brzo i jednostavno, ja iskreno nisam baš neki fan, Dino je. Nadam se da vam se svidio video, vidimo se sutra, bye!